Ako osjećate nemir, tugu ili teške misli, niste sami. Odvojite nekoliko trenutaka i prepustite svoje brige Bogu. Bože, danas predajem Tebi svaki strah, svaku brigu i svaku tešku misao koja me opterećuje. Ukloni nemir iz mog srca i zamijeni ga svojim mirom. Kada osjetim slabost, podsjeti me da nisam sam. Kada me obuzmu negativne misli, daj mi snagu da ih pobijedim vjerom. Ispuni moje srce nadom, hrabrošću i mirom. Vjerujem da si uz mene u svakom trenutku. Amen. Neka mir ispuni vaša srca i neka vas prati kroz svaki trenutak vašega dana.